Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje još jedno izdanje Fair Play-a. Večeras donosimo sljedeći sadržaj. Cibalija tražila i ostvarila pobjedu iz Vinkovaca s 5 pogodaka ispraćena druga momčad Dinama. Još 2 kola ostala su hrvatskim nogometnim trećeligašima, ponovno smjena na vrhu. Poraz Zrinskog iskoristio Vukovar i još jednom zasjeo na vrh. Nogometaši Borinaca u finalu Županijskog kupa bolje od trećeligaša Vutek Sloge. 4 pogotka viđena su u Jarmini, 3 u gostujućoj mreži. Nakon 2 pandemijske godine vraća se Sova kup, najavljeno i novo izdanje Orion Futsal kupa. Tema u našem studiju još jednom nogomet, uskoro se obilježava 40 godina od susreta Vinkovačkog Dinama i Čelika. Gosti Stjepan Bogdan i Tomislav Radić, akteri tadašnje utakmice. Zajedno se vraćamo 40 godina unatrag. Natjecateljske sezone bliže se svome kraju, međutim zanimljivo je bilo i proteklog tjedna, odnosno vikenda, što se sve događalo. U kratkim crtama donosi stalna rubrika Sportski koktel. Jarmina slavi još jedan naslov. Nakon osvajanja kupa nogometnog središta Vinkovci na redu je bio i onaj županijski. U Jarminu je stigao još jedan trećeligaš, Vutek Sloga. Gosti jednostavno nisu mogli napraviti nešto više. Tvrda, teška utakmica, izuzetno dinamična od prve do zadnje minute. Kao što smo najavljivali, kao što smo se pripremali za nju kroz cijeli ovaj tjedan. Rekao sam momcima, ako uđemo čvrsto agresivno u utakmicu kao protiv graničara, da se možemo nadati, znači stvarno da će otići utakmica u našu korist i prihvatili su to maksimalno. Izašli su na teren, ginuli jedan za drugog, borili se, trudili, trčali. Mislim da nas je to nagradilo. 2 brza pogotka, to je gosta slomilo. Nakon toga utakmicu privodimo kraju. Neću reći toliko mirno koliko smo priželjkivali, postižu gosti jedan odličan pogodak i na kraju prekrasno remek djelo Darija Merkaša i odlazi utakmica u našu korist i ovo je nagrada za sav naš rad, trud kroz cijelu godinu i ne preostane sad ništa drugo nego samo da idemo slaviti. Imali su Jarminčani razloga za slavlje jer u srijedu se poklopilo apsolutno sve. Vrijeme, atmosfera pa i sam rezultat. Sezona i snova, činjenica je, još nije ni gotova. Evo, kao što ste vidjeli, prelijepo vrijeme, prelijep teren, navijači, atmosfera, povijesan dan za Jarminu, za klub. Ne znam, evo, čestitam ekipi Vutek Slogi na dobroj utakmici, čvrsta, teška utakmica. Mislim da smo zasluženi usvojili ovaj kup. Želio bih se zahvaliti svima od uprave, od domara, navijačima. Hvala svima još jednom, kup je naš! Vukovar još jednom na prvom mjestu prvenstvene ljestvice, u preostala 2 kola treće hrvatske nogometne lige Regija Istok odlučuje sam o svojoj sudbini. Bez greške su odradili igrači Miroslava Bojka svoj zadatak u 32. kolu, gostovanje u Našicama okončano je s 3 pogotka u mreži Naška. Već u 5. minuti s bijele točke pogađa Zvonimir Filipović. Pobjedu na samom kraju zaključuje Josip Barišić, igrač koji je u igru ušao u 83. minuti, a u 86. i 92. postigao 2 pogotka. Nije Vukovar tražio samo pobjedu, već nadao se i kiksu Zrinskog. Dočekao je i to neočekivano, Zrinski je na svom terenu pretrpio poraz od Marsonije. Gosti su 3 put matirali vratara Pintarića. Na odmor se otišlo s 0-2, dvostruki strijelac je bio Mahmutović. Dos Santos vraća nadu domaćinu u 66. minuti, ali u 86. Mihajlo Marić otklanja sve dvojbe. Pobjedu 3-1 slavio i graničar, nije se dobro u Županji proveo Oriolik. Bedem i Kutjevo su na svojim terenima još bili uvjerljiviji protiv Dardije Mladinca. Oba susreta završila su 3-0. I Čepin je pretrpio poraz 3 pogotka razlike, ali uz 1-4 pobjedu Slavonije, dok su pravu golijadu gledateljima pripremili Slavonac i Sloga. 8 pogodaka, 5 na jednoj i 3 na drugoj strani. Tek jedan susret završio je bez pobjednika, ali i pogodaka. U Pleternici su se sastali Slavija i Croatia Đakovo. 17. svibnja na rasporedu je još dvoboj Vutek Sloge i Belišća. 2 kola prije kraja sezone, rečeno je već, Vukovar prvi sa 78 bodova, Zrinski ima 77. Odluka o prvaku može doći već u sljedećem predposljednjem kolu. Vukovar dočekuje graničara, Zrinski putuje u Oriolik. Belišće s utakmicom manje na mjestu broj 3 ima 68 bodova, slijede Croatia Đakovo, Slavonija, pa Kutjevo i Bedem.
Gužva je pri samom dnu, čak pet momčadi dijeli isto toliko bodova. U sljedećem kolu će slika biti jasnija. Slavonac je posljednji, ima 25 bodova, ispred su Našk sa 27, Darda sa 29, Omladinac i Vutek Sloga imaju po 30 bodova. Dva kola su ostala i članovima Međužupanijske nogometne lige Osijek-Vinkovci. Osam susreta odigranih proteklog vikenda ponudilo je čak 44 pogotka, u prosjeku više od 5 na svakom. Borac iz Kneževih Vinograda siguran protiv Tomislava iz Cerne 3-1, Zrinski Valpovka 1-2, Borinci Slavonac 6-2. Još tri pogotka postigao je Marin Ležajić, stigao do 28 ovosezonskih, možemo reći i osigurao titulu najboljeg strijelca lige. Olimpija Borac 0-5, Otok Radnički Mece 2-3, Tomislav Livana Dilj 5-2, Šokadija Višnjevac 6-1, Mladost Radnički Županja 2-3. Na vrhu bez promjene Borac ima 74 boda, jedan više od Valpovke, pet više od Borinaca. Dilje četvrti, Radnički iz Meca peti, slijede Otok, Mladost, Tomislav iz Cerne, gornji dio tablice na devetom mjestu zaključuje Šokadija. Na samom dnu je Olimpija i nakon ovog kola na 11 osvojenih bodova. Slavonac je predzadnji, ima ih 19, ispred su Grabovac 22, Tomislav Livanac 27, Hašk Sokol u ovom kolu slobodan ostao je na 30. Šesto prvenstveno kolo odigrali su županijski prvoligaši. Viđeno je 46 pogodaka, a postignuti su sljedeći rezultati. Borac Šokadija 4-0, Mladost Cerić Fruškogorac 4-4, Slavonija Sloga 4-0, Slavonac Mitnica 0-6, Mladost Vođinci Vrbanja 5-0, Budućnost Frankopan 2-0, Croatia Jadran 5-3 i Nosterija Sinđelić 6-3. Cerička Mladost i dalje na broju 1 ima 56 bodova, Slavonija zaostaje samo 1 bod. 5 bodova do vrha nedostaje Nosteriji. Šokadija posljednja i nakon ovog kola ima 14 bodova, odnosno 1 manje od Jadrana. 25 bodova ima Vrbanja, 26 Mladost iz Vođinaca. Sloga je na 31, Slavonac na 33, Budućnost ima 34 boda i zauzima 10. poziciju. Fruškogorac i Borac su na 39 bodova, 40 ima Sinđelić, 41 Croatia, Mitnica 45, jedan više ima četvrtoplasirani Frankopan. Posljednje kolo izuzetno efikasno je među županijskim ligašima. 6 susreta, 19 kola, druge županijske nogometne lige ponudilo je 29 pogodaka. Vidor Matijević, Mladost Antin 1-4, Mladost Privlaka Zrinski 7-0, Borac Lipovac 1-2, Slavonac Lovor 4-0, Croatia Hajduk Mirko 4-0, Sremac Sloga 2-4. Mladost iz Privlake prvi sastav lige sa 41 bodom, jedan manje ima Slavonac, po tri manje Croatia i Antinska Mladost. Sloga, Vidor Matijević i Lovor bezbrižni u sredini ljestvice, pri dnu Zrinski 22, Borac i Hajduk Mirko po 21 bod, Lipovac 12, Sremac 7 bodova. Treće kolo odradili su klubovi treće županijske nogometne lige Središte Vinkovci. Marinci i ovog puta uz 3 boda upisana je minimalna pobjeda protiv Bosuta. Šokadija Hrvatski Sokol 2-2, Obilić Vinkovci 1-4, Polet Podgrađe 7-1, Čelik Meteor 1-3. Marinci i dalje broj 1 imaju 52 boda, Vinkovci s 51 bodom prvi pratitelj. Hrvatski Sokol je treći, Polet četvrti, a Bosut peti. Slijede Meteor, Čelik, Šokadija, Podgrađe, Orolih, Slavonac koji je odustao, Čezelem i Obilić koji nema nijedan bod uz gol razliku 27-139. Nakon dvije pandemijske godine vraća se Sova Kup, plivačko natjecanje organizacije Vinkovačkog plivačkog kluba, a u sjećanje na prerano preminulog trenera održat će se 21. svibnja u 4 kategorije A, B, C i D. Discipline su 50 i 100 metara leđno, 50 i 100 metara leptir, 50 i 100 metara prsno, 100 i 200 metara mješovito, te 50 i 100 metara slobodno. 4 puta 50 metara je štafeta u stilu slobodno. Svaki natjecatelj može nastupiti u neograničenom broju disciplina i štafeta, dok svaki klub može prijaviti jednu štafetu po kategoriji.
Tri prvoplasirana natjecatelja bit će nagrađena s medaljama. Pobjednik memorialne utrke 100 metara prsno u muškoj A kategoriji dobit će pehar Zlatko Markasović Sova. Prijave su još uvijek u tijeku. Nakon dugo vremena, bez ikakvih mjera i ograničenja, očekuje nas još jedno izdanje Orion Futsal Kupa. Malonogometni turnir na raspored od 15. do 26. lipnja, posljednji rok za prijavu je dan prije samog početka. Kotizacija iznosi od 300 do 700 kuna, ovisno o kategoriji, a organizatori vjeruju da će ovogodišnje izdanje nadmašiti 2021. godinu, kada su premašena sva očekivanja, barem kada je posjeta u pitanju. Ukupni nagradni fond iznosi 32 tisuće kuna, prva nagrada za seniore 15 tisuća, druga 7, a treća 3 tisuće kuna. Samobor je i ove godine bio domaćin Međunarodnog judo kupa državnosti na kojem je okupljeno 458 judaša, među njima i 8 članova judo kluba Vinkovci. Mladi Vinkovčani osvojili su 8 odličja, 2 zlata, 2 srebra i 4 bronce. Na najviše postolje popele su se Mija Lara Cota i Leonora Plavšić, drugo mjesto osvojile su Gita Tolušić i Doroteja Plavšić. Marta Plavšić, Mario Tomić, Ante Banovac i Jan Kaselj svoje su nastupe okončali s broncom oko vrata. Nogomet je većinom tema današnje emisije, pa u sljedećem prilogu ćemo vidjeti kako je to u subotu izgledalo na stadionu Cibalije. Cibalija je dočekala zagrebački Dinamo, odnosno drugu momčad, upisala 3 boda i to sa 5 postignutih pogodaka. Što je tražila, u ovom kolu je Cibalija i dobila. Upisana su itekako važna 3 boda, u Vinkovcima je pala druga momčad Dinama, ispraćena s 5 pogodaka. Već samo otvaranje susreta moglo je nagovijestiti dobar rezultat, igrači Ivana Karaule poveli su preko Filipa Jazvića, igrača koji je u prošlom kolu pogodio za bod u Bijelom brdu. Nije stao na jednom pogotku protiv gostiju Zagreba, postigao je još 2, ali dodao i asistenciju. Utakmica puna naboje, puna energije, jer nama je jako puno ovislo o ovoj utakmici. Jako smo dobro ušli u utakmicu, prvi 10 minuta zabili taj gol, međutim malo smo se povukli jer smo previše tog željeli što prije završiti. Dinamo je jedna vrhunska ekipa, po meni igraju najbolji nogomet, imaju odličnog trenera, mlade igrače, tako da je bilo je stvarno teško, ali evo, čestitam svojim igračima, treneru, svim navijačima koji su nas bodrili i evo, jako bitna 3 boda za dalji nastavak. Imamo još 2 kola i trebamo to muški odraz za ostanak u ligi. Četvrti pogodak postigao je Dioke, 5. Smajić. Nisu bezopasni bili ni igrači Dinama, čak što više. Iz Vinkovaca su otišli s 2 postignuta pogodka, uz autogol Iša Segija pogodio i Brown, mogli su čak i više od toga. Prije svega čestitke Cibaliji na pobjedi, zaista su bili momčad koja je više željela, više izgarala u ovom terenu i u današnjoj utakmici. Nikako ne bih volio umanjiti pobjedu Cibaliji, ali nekako sam dojma da smo se u ovoj utakmici pobjedili sami. Znači 2-3 nespretne reakcije i konstantno u minusu, praktički prvi i drugi gol iz naših proklizavanja, običnih grešaka. Smognemo snage, stiđemo rezultat 2 puta u trenutku kada je Cibalija na konopcima, tako reći, kod 3-2. Preuzimamo inicijativu i opet iz jedne greške, iz jedne nesmotrenosti primimo 4. gol. Nakon toga otišli smo u veliki rizik i jednostavno morali smo tako, primili 5. gol koji praktički ni ne računam, ali kažem, dojma sam da smo u ovoj utakmici pobjedili sami sebe. Nismo bili ti koji su dominirali, nismo ni trkački parirali i to je nešto što nas brine i s čim ćemo se morati ovaj tjedan pozabaviti u slačionici. Znali smo šta nas čeka, mi nismo imali drugi izbor osim pobjede. To smo na neki način se tako i pripremali tokom cijelog tjedna. Dobro smo izanalizirali protivnika uz napomenu da se radi o veoma teškom protivniku koji je rasterećen, ne ispadaju iz lige, odnosno liga se formira kako se formira, tako da smo mi pod imperativom da moramo pobijediti. Možda u pojedinim trenucima igrali slabije kad smo kod pozitivnog rezultata 2-1 igrali malo povučenije, jednostavno iz straha da ne bi primili drugi gol. Međutim, sve u svemu zaslužena pobjeda protiv, ponovo naglašavam, dobrog protivnika koji je došao tu da se igra, da se nadigrava. Radi se o kvalitetnim igračima koji su danas, sutra sigurno
momčad u prvoj ekipi Dinama. Ostanak među drugoligašima ipak još nije osiguran. Ostala su dva kola, gostovanje u Solinu i domaćinstvo Kroaciji. S obzirom na današnju igru, ja sam optimista i mislim da neće biti problema za opstanak Cibali. U Solin će Cibali, a činjenica je bez četvorice, barem gledamo li žute kartone. Svi redom članovi udarnih 11, Đaja, Mešanović, Pavlak i Pušić. U večerašnjem studijskom bloku naša tema je 40 godina od utakmice vinkovačkog Dinama i Čelika. U sljedeće 4 epizode, uključujući i ovu, posvetit ćemo se jednim dijelom tome, pa mi je zadovoljstvo večeras pozdraviti gospodina Stjepana Bogdana i gospodina Tomislava Radića. Hvala vam što ste došli na studio. Molim. Je li možete vjerovati zapravo da je prošlo velikih 40 godina od tog susreta? Pa jako puno je prošlo, međutim, ako vam kažem da na svakom koraku, bilo gdje, da odemo van Vinkovaca, i dan danas postoje ljudi, a pogotovo u Vinkovcima, koji nas zaustavljaju, koji pitaju, koji valjda žive svo ovo vrijeme sa tim našim uspjehom, koji je opstao i do dana današnjega, jednostavno to je na neki način proletilo, ali puno godina je. Slažem se s vama, posebice ja osobno kao predstavnik mlađih generacija koje također znaju što se dogodilo 6. lipnja 1982. godine, pa baš tim vođeni i to ćemo odraditi kroz 4 emisije. Gospodine Bogdan, vi ste kao kapetan predvodili tu momčad. Slažete se apsolutno što je rekao vaš nekadašnji sluđač? Da, to je točno. Gdje god se priča o nogometu i spominju se prošla vremena, Cibalija je ta koja je uvijek ostala ljudima u mislima, a kao ekipa koja je igrala jedan lijep nogomet, koja je bila efikasna. I mislim da dok su ti ljudi, odnosno te naše generacije, živi, mislim da će se to stalno spominjati. Ta godina je svakako napravila veliku prekretnicu u dosadašnjoj povijesti kluba. Što se od tada promijenilo? Međutim, sve ono što se tada dogodilo počelo se stvarati nekoliko godina ranije. Pa gledajte, tu je negdje 1976. godine započeta neka selekcija i u nekim, ajmo reći, razmišljanjima, koliko ja znam, bilo je da bi mogli ići u prvu ligu. Međutim, da bi u prvu ligu ušli ondašnje Jugoslavije, to je morao biti veliki prkos. Vinkovci su i tada bili, ajmo reći, hrvatski možda najosvješćeniji grad. Znači, te davne, 76. nije se tu sada neke stvari koje nisu svojstvene, nisu mogle proći. I u toj godini su došli nas nekolicina. Naprimjer, ja sam došao iz Splitskog Hajduka, gdje je jedan veliki trener, Tomislav Ivić, je rekao ideš u klub u kojem da je takva uprava Ajaksu, Ajaks je bio prvak Evrope. Znači, to je bilo prepoznatljivo već tada da mi imamo određeni broj ljudi, koji ja ne bi sad jako ih je puno, koje bi kroz te godine mogao nabrojati, pa neću neke da ne pogriješim. Došao je jedan vrhunski trener, to je Oto Barić, koji je izvršio osnovnu selekciju. Tu je nas došlo 4 do 5 iz Dinama, iz Hajduka. Došli su dečki, Tunjić je došao iz Brčkoga. Tako da sve je bilo pripremljeno i onda na taj, koliko je to gledalo se unaprijed, na primjer, možda jači trener nego što je Oto Barić, što po mome možda čak i je, Tonko Vukušić je bio pomoćni trener. Znači, svjesno je postavljeno kad Oto dođe, dolazi Tonko. I Tonko je napravio taj iskorak, znači sa nama završno, da smo se plasirali tada. Poslije mi do 4-5 kola do kraja samo je bilo, hoće li nam dozvoliti da idemo, a nije bilo uopće upitna kvaliteta. Prema tome, to je jedan, iz te strane bio jedan vrhunski rezultat. To je nešto bilo, Vinkovci su se poznavali po 3 stvari. To je Vinkovačke jeseni, Željeznički kolodvor i Dinamo. Ja bih volio da to i danas bude. Kako je sezona odmicala, čuli smo upravo Dinamo se promicao kao kandidat za promociju u prvu saveznu ligu. U posljednje kolo se ušlo u situaciji da 3 momčadi konkuriraju za taj status.
nije vam bilo jednostavno. Osim vas tu je bio i Spartak, ali i Čelik, zapravo izravan dvoboj. Da, nas tri ekipe smo imali šanse da uđemo u prvu ligu. Znači, ako mi odigramo nerešeno, Spartak Subotica ulazi u ligu. Znači, mi smo trebali pobijediti tu da bi ušli, a isto tako Čelik je imao šansu ako pobjedi nas, on bi bio prvi. I tu se stvorio taj jedan trokut u kojem smo mi, evo, to kaže, hvala Bogu, tu utakmicu odigrali izvanredno, možda i više od naših mogućnosti i pobjedili rezultatom 5-0, što je u svakom slučaju bilo začuđujuće za sve koji su ovoga poznavali nogomet. Prije same utakmice, ipak vi ste nakon treninga poslani, recimo tako, u karantenu. Kako bi se izolirali zapravo od svega onoga što vas okružuje? Pa to je, mi smo već u ponedjeljak na prvom treningu rekli su nam da pričekamo. Došao je autobus Poleta, sjeli smo u autobus i odvezli su nas u Čelarevo, znači kod Bačke Palanke, mjesto koje je imalo tada bazen, hotel kvalitetan. U jednoj trgovini stali su, rekli smo, pa mi nemamo osnovne higijenske stvari. Stali su nam u nekoj samoposluzi, mi smo to pokupovali sve. I mi do utakmice sa, od tada nije bilo telefona, mobitela, ni naši najbliži nisu znali gdje se mi nalazimo. A mi smo tih 7-6 dana živjeli kao na nebu. Šta smo god htjeli. Ono sve što nam je bilo zabranjeno, mislim, ne alkohol i te stvari, ali, na primjer, hrana, piće, kartanje. Tonko Vukuš nije dozvolio puno kartanja. Mi smo kartali po cijeli dan. Samo trening, onaj popodne, i to u Karađorđevom parku smo imali. Tako da, jednostavno, čovjek i uprava su nas pripremili da mi toliko, iako smo bili opterećeni, ali nismo bili ono da nas ubija razmišljanje ili bilo šta, oni su nas pustili i mislim da je to eksplodiralo na toj utakmici. Ja sam sad samo, na primjer, da je meni neko udario na gol sa centra u prvi 5-10 minuta, mislim da bi zabio gol. Jer mene su noge i ruke bile oduzete. Mi kad smo došli i to vidjeli, taj delirium, te ljude, poznanike. Pa pazite, u terenu je bilo možda 1000-2000 ljudi. Tako da je to nešto što jednostavno vidite da je to na neki način sve nas, tu generaciju, a i grad na neki način označilo. I hvala Bogu, evo i dan danas nas to spominja. Ja vjerujem da je i tada bilo, kao i u današnje vrijeme, uoči tog posljednjeg kola, puno priča u kuloarima, kombinacija da će neko nekome pustiti, da će neko odigrati za nekoga. Međutim, evo, vas to nije jednostavno moglo spriječiti jer vi ste svoj posao na terenu odradili. Pa gledajte, to nije bi imalo cijene. Mi smo došli pred raj to prodat, pustiti ili da neko može ući. Mi smo bili toliko kompaktni. Oni koji su bili malo labilniji, tu smo gledali da reagiram. Već smo bili iskusni igrači. Imali smo nekolicinu igrača koji su već bili u naponu, nas par mlađih. I jednostavno taj ulog, ta ljubav prema klubu, gradu i svemu onome što je za nas kroz sve te godine napravljeno, nije bilo uopće upitno kako ćemo mi tu utakmicu. Mi smo samo mogli radi treme izgubiti utakmicu, a nikako radi kvalitete. Trema je, vjerujem, bila prisutna i kod gostiju kada su došli u Vinkovce na stadion, zapravo vidjeli što ih je dočekalo. Pa ne znam kako je Čelik, koliko oni imaju iskustva u tako velikim utakmicama, ali za nas je to bilo nešto, da ne kažem, neopisivo. Niko od nas, od igrača, znači, nije očekivao da bi se mogao skupiti toliko veliki broj. Možda u posvjesti smo razmišljali i o tome da će se postići neki rekord ovoga, ali nije nas, što kaže, opterećivalo, ali ipak kad smo došli, skrenuli autobusom ovdje u Lenije, blizu, znači, terena, pa to je gradom, u stvari, su već bile kolone ljudi sa oznakama kluba, sa zastavama, hrvatskim zastavama. U ono vrijeme, da, nije baš bilo jednostavno, što kaže, proći kroz grad.
A na samom terenu to mi smo došli na sat i pol vremena prije početka utakmice. Pa ti više nisi mogao, što kaže, baciti iglu da padne na tlo dole. Toliko je bilo ovoga i na jednoj i na drugoj strani, i za golova. Ljudi su se penjali po drveću, po jablanovima koji su bili u blizini. Tako da kažem, nešto nezamislivo za nas. Priča kaže da je bilo 15.000 gledatelja, međutim, kada pribrojimo sve te ljude koji su se okolo našli, ta brojka sigurno i puno veća. Da. Međutim, gosta ipak nešto čini se dotaklo te atmosfere, pa su oni pokušali sa nekakvim psihološkim igrama. Tu je bilo prije samog početka mijenjanje dresova zapravo. Da. Pa gledajte, mi u jesenjem dijelu smo igrali u Zenici i igrali smo jednu od najprljavijih utakmica. Oni su toliko bili bezobrazni, oni su toliko bili arogantni, jer sa time da mislim da su nas pobijedili 2-1, ali su stvorili onda kontraefekat da smo ih mi čekali u Vinkovcima. A oni su imali jako iskusnog trenera. Na primjer, u staroj Jugoslaviji postojali su treneri koji su, da tako kažem, bili premazani sa svim maslima, koji su znali kako reagirati, na koju više mu je bilo bitno da ulazi u slabu točku neke svijesti čovjeka nego igračke. Tako da su oni došli u istim dresovima, znali su da mi igramo u bijelo-crvenim ili crveno-bijelima. Oni su došli u tim istim bojama. Međutim, mi smo isto imali trenera koji je znao u svakom momentu dati odgovore ili bio strahovito riječit. Onda on rekao, ne morate mijenjati dresove, samo se skinite i flomasterom na leđima nacrtajte, napišite brojeve. Onda su oni vidjeli šta je to u stvari. Tonko Vukušić, kojeg ste spomenuli više navrata, nažalost nije više među nama. Međutim, on je svakako bio posebna ličnost kada je Cibalija i trenerski posao u pitanju. Pa gledajte, ja možda sam neobjektivan, ali mislim da dijelim razmišljanje velike većine ljudi, ne samo u Vinkovcima. Tonko Vukušić je bio trener za veće klubove nego što smo mi. Sticajem okolnosti, nije tu karijeru napravio. Međutim, dugo godina njegov trag će ostati u Vinkovcima. I kažem, svaka čast i Bariću i Jerkoviću i svim tim ljudima koji su bili, Ive Šušo, Gugolju, ali mislim, po kvaliteti, po znanju, po življenju sa svojim poslom, mislim da je Tonko Vukušić bio broj jedan. Vraćamo se na samu utakmicu. Rekli ste, atmosfera je bila za pamćenje, zapravo nezaboravni. Pitanje, hoće li se ponoviti u Vinkovcima uopće takva atmosfera u idućim godinama? Do sada svakako nije. Prvih 5 ili 10 minuta rekli ste da je neko pucao po golu iz centra, vi bi primili gol. Međutim, kada je prošlo tih početnih nekoliko minuta, sve je bilo puno lakše. Ne bi ga zabili do prekosutra da su igrali. Poslije toga, i ne samo mene, nego cijela ekipa je se digla. Kad je pogotovo prvi gol kad smo zabili, to je bilo gotovo. Jednostavno, mislim da je sve to bilo ukomponirano da mi nismo mogli izgubiti. Svi pozitivni elementi što nosi nogometna igra i neko natjecanje je bilo na našoj strani. Vi ste kao kapetan vodili obranu Vinkovačkog Dinama u toj utakmici i teško je zaista izdvajati bilo koje ime i bilo koga. Međutim, u napadu je jedno ime bilo koje je zapravo ispremiješalo njihovu obranu više navrata. Riječ je naravno o Sulejmanu Haliloviću. Da. Pa mi u obrani smo, što kaže, igrali ono, ne kažem solidno, toliko nije ni dolazilo do nas, nije bilo napada čelika, jer već u prvi igrači koji su dolazili u dodir sa njihovom obranom ili veznim igračima, tu se već pravio prekid, oduzimali smo, što kaže, lopte još na njihovoj polovici. Tako da, jednostavno, ja koliko se sjećam, oni nisu imali ni jednu priliku osim tog 11-terca kojeg je Tomo obranio na kraju. Na kraju to je bila već zadnja ili predzadnja minuta, ne znam koja je bila. Ali taj jedan igrač, Sulejman Halilović, mislim da Vinkovci nikad, a i mnogo, što kaže, mjesta u Hrvatskoj neće imati takvog igrača.
on je stvarno, da njega nije bilo, ja ne vjerujem, on je taj, to je bila ta prevaga koja nas je dovela do prve lige. On je stvarno, na toj utakmici, koliko da, 2 ili 3 gola? 3 gola je, da. Jedan Lušić, jedan Tunjić. On je fantastično, baš evo, sjećam se, ne sad što sam ja jednu loptu dodao tamo negdje sa 30 metara u 16, bio okružen sa 4 ili 5 igrača. Oni su oko njega popadali na njegov zamah, jedan, drugi. Oni su popadali dole ko klasje i samo je loptu čušnio u gol. To danas ja ne mogu, nisam nigdje vidio, što kaže, pratim nogomet i u tom sam nogometu, ali kažem, takvog igrača, ne znam kad će se. Iako je on, kad pogledamo, ja sam bio neki trener, pa tako kad gledam, na primjer, imao najboljeg veznoga u ligi, jednog Srećka Lušića. On je imao na krilu takozvanom jednog Nenada Lušića koji je mogao pogoditi kao da snajperom danas gađate. Imate jednog čovjeka koji je strahovito radio prostor da bi ta genijalnost Halilovića došla izraz, to je Tunjić. Onda isto na drugoj strani Rajevića. Znači, mi smo imali naprijed takve igrače da to jednostavno, kažem, šlag na torti je jedan Sulejman Halilović, isto za mene najbolji jugoslavenski, bivši Jugoslavije igrač. To nema teorije. Samo jednu da vam ispričam. On je prvi moment kad je došao, toliko se nametnuo da se to vidjelo svakale. Igrali smo na današnjem tamo gdje je Apelo, tu je bio pomoćni teren gdje je bazen i to je bio prvi mjesec, pao je snijeg. Ja sam u svoje vrijeme bio možda vratar koji je jedan na jedan bio najjači u bivšoj toj drugoj ligi, neću govoriti o prvoj. I sad je Halil Nolmano došao prvi trening i igra za drugu ekipu. To je bio snijeg. Neka je akcija naišla i on je izašao ispred mene. Sad ja znam svi ovi igrači, oni će šutirat. Međutim, ja kad sam se bacio, ja sam završio negdje na Spačvinom igralištu, on je preklopio loptu i bacio. Tada su maltene svi stali, jer to je nešto na treningu pokazao da je on i već tada se nametnuo. S tim da druga je bilo, to su svi igrači feeling, znači fini igrači. Kad je trebalo obranu, onda smo mi potezali. Mi smo bili taj od Boče, od Ilije Radića do Mirosavljevića, Mlinara. Tada smo mi na neki način, iako u tom momentu mi smo imali, na primjer, 75-24, čini mi se, go razlika. Znači, napad je fantastično odradio, ali i obrana je primila po neki 0-50-60-70% gola po utakmici. Znači, sve se poklopilo. Od uprave koju zbilja ne smijemo zanemariti, jer to su bili ljudi koji su živjeli sa klubom, sa nama, do kompletne operative pripremu trenera, do Lješničke i mi na terenu. Mi nismo o ničemu razmišljali, nego samo o nogometu. Ništa drugo mi nismo na neki način tadašnjih godina imali. Bilo kako opterećenje naše je samo bio teren i da to pokažemo. A imali smo sve uvjete da bi to na neki način bilo kako treba. Sjećam se prilikom vašeg okupljanja protekle godine, gospodin Tunjić, kojeg ste spomenuli, rekao je da je njegov pogodak, iako nije ni prvi ni posljednji, bio presudan i najvažniji. Pa da. Svi su, vjerujem, u toj situaciji i u toj atmosferi htjeli postići pogodak, međutim, rezultat je bio na prvom mjestu u svakom slučaju. Da. A on je pokazao sa svojim emocijama poslije toga gola kako je to sve doživljavao i to i dan danas kažu da sreća što je bila ograda, inače bi on Slavlja prošišao gore na teniski. Pobjedi na kraju krajeva niko nije mogao ništa zamjeriti, 5-0 više nego jasno. Pa to Slavlje je moglo početi za. Da, nije niko mogao staviti neki upitnik na tu utakmicu jer rezultat od 5-0 govori se. Mislim, činjenica je da je tolika razlika u kvaliteti između nas i Čelika sigurno da nije bila. Ali evo, mi smo imali valjda taj dan, je bio naš. Čelik je podbacio u svim elementima i zato se rezultat i pokazao eto, takav kakav je. Evo, već sam spominjao da je u tomu u zadnjoj minuti obranio 11 terac.
njihovog najboljeg igrača. Hajduk, da. Hajduk se taj zvao, da. Da. Tako da eto, nismo ovoga, njegova mreža ostala, to kažu, u potpunosti netaknuta. Mlađe generacije, moram na kraju razgovora dotaknuti se te teme, još dugo će čekati, možda neće ni dočekati i takvu atmosferu i takav rezultat. Današnja Cibalija ipak nije na toj razini, odnosno daleko od toga. Cibalija se, nažalost, bori za goli život u drugoj hrvatskoj nogometnoj ligi. Pa meni je žao da je to tako. Međutim, neću puno, ja sam jednom i rekao, neću da, ni da pričam jer nisam spreman za raditi. Imam drugih obaveza, imam svoju firmu. I preopterećen sam tamo, mogu samo pomoći u nekim momentima, ali da bi sad pričao o struci, ovome, onome, mislim da trebaju pričati oni koji bi mogli to i preuzeti. Međutim, reći ću svoje mišljenje i s tim završiti, mislim da najveća je problem što je Cibalija u vlasništu grada. Ti ljudi niti imaju vremena, niti se oni mogu bakćati sa tih 30-40 ljudi. Oni imaju puno više i puno možda i bitnijih problema. Međutim, u tom svemu po meni rade jednu veliku grešku, jer vidimo i sami u našoj politici da se politički postavljaju kadrovi. Onda se kroz to vlasnik postavlja političke svoje partnere ili ne znam šta. Samim time postavlja ljude koji nisu stručni, ljude koji čak i nisu bili u nogometu i, nažalost, to nam je zbilja. Kada bi se, i ljudi su bili iz politike i kad smo mi bili, međutim, ljudi su vodili politiku drugi, ali ljudi iz drugih firmi su vodili brigu o Dinamu. Prema tome, mislim da je to na neki način, po mom mišljenju, put, jer mi moramo stvoriti autoritet koji je u stanju napraviti plan i program na koji način pokrenuti Cibaliju. Ovo što se sada radi, mislim da to na neki način samo degradira, devalvira sve ono što su sve ove generacije ispred napravile. Jer, kažem, nama treba neki autoritet. Ja mogu javno reći, mislim da moje mišljenje, ne bojim ga se, smatram da ta cijela piramida i to sve bi trebalo ići oko čovjeka koji u ovom trenutku nije opterećen drugim poslovima. Imamo ga tu, naš je, živi s nama, to je gospodin Mile Petković, koji mislim da jedini ima viziju na koji bi način taj klub trebao ići naprijed. I što je najbitnije, taj klub treba imati 70-80% svoje djece, djece, a ima talenata, djece koje nam odlaze, a u ovom trenutku ja ne vidim puno izdanaka omladinske škole da na današnji dan igra. Svaka čast i tim dečkima mi opstajemo, nadam se i uvjeren sam da ćemo ostati u drugoj ligi, ali za nešto više to sve mora biti, po meni, zainteresirana ona sredina za koju treba taj rezultat. Niko sa strane neće toliko živjeti i gurati kao što bi ljudi koji su iz ovog grada. A mislim da ima ovdje ljudi i mladih trenera i mladih privrednika koji se mogu uključiti i mislim da ima mjesta za neku budućnost i kvalitetu. Hvala vam. Neka ovo bude i zaključak. Hvala vam što ste izvolili svoje vrijeme i došli nam u studio. Hvala vam. Hvala vam. Da. Sa vinkovačkim Dinamom stigli smo do kraja večerašnje emisije. U sljedećoj emisiji još dva člana te generacije, a koja vidjet ćete i sami. Hvala vam na pozornosti i ostanite uz program Plave Vinkovačke.